Evo, na današnjem predavanju ja sam govorila o nekim podacima koji se odnose na povijest masonerije u Istri, kojih je u cjelini jako malo ili se treba još istražiti, budući da sam se ja bavila Rijekom, a Istrom tek prolazno i vrlo kratko. Pretpostavljam da nakon ovog predavanja će se otvoriti i ovo pitanje za neke koji su bili prisutni i poželjeti da se istraživanjem teme masonerije u Istri bave. Ja sam sasvim slučajno davno pronašla dva dokumenta o tome u Državnom arhivu u Pazinu i mislim da ima tragom toga da su ta dva dokumenta tu. Pretpostavljam da ima još dokumenata kojih je potrebno istražiti i mislim da da se našla jedna osoba, vidjet ćemo koliko je to realistično na današnjem predavanju, s kojom verovatno u buduće možemo proširiti suradnju i na taj način otvoriti jednu stranicu nakon izlaganja i nakon svega što smo danas priredili. A priredili smo na taj način da je jedan od recenzenata, profesor Bartulović, govorio o knjizi, izdavač, ravnatelj arhiva u Rijeci, govorio također o knjizi i bila je izložba materijala arhivskih koji se odnose na ložu Budnos iz Osijeka, tako da je u cjelini bio to jedan događaj koji je posvećen istraživanju masonerije na našim područjima, to znači na području Istre i Rijeke, Osijeka, dakle Hrvatske, istočne Hrvatske, koji bi trebalo, poduhvat koji bi trebalo produbiti u arhivima Hrvatske, a vjerovatno i stranim, budući da se radi o jednom vremenskom kontinuitetu od 18. do 20. stoljeća.